Anđela je smrtno zaljubljena u zvezdana. Roditelji su joj isprali mozak, izneta šok istina o njenom stanju. Crnogorka ponovo na stubu srama. U nedavnom gostovanju u emisiji Pitam za druga, pevačica i bivša reality učesnica Maja Nikolić je iznela svoje mišljenje o aktualnim temama u realitiju Helita 8, a posebno se osvrnula na kontroverznu takmičarku Anđelu Đuričić. Naime, Maja tvrdi da Anđela i dalje voli zvezdana Slavnića uprko tvrdnjama da ga je zaboravila. Ona više nikog ne može da prevari. Ona je ta koja se predstavila kao fina i svedena devojka, a onda smo je vidjeli u totalno drugom izdanju u Elitik sa zvedanom. Ona se ponašala kao da nije sva svoja. Nije mi jasno da se ona onako ponašala. Mogu da shvatim da se zaljubila u zvezdana, ali oni klipovi njihovi iz kreveta gdje miriše stopala i njegove izduvne gasove. Mirisala je noge, a svi znaju koliko je pod tamo prljav. Užasnuta sam njenim ponašanjem i istakla je Nikolićeva uživo u programu Red televizije, te se osvrnula i na neobičan zadatak koji su njih dvoje svoje vremeno imali u realitiju. Je. Užas jedan. Kako da se ne sećam. Nemam komentar na sve to dok je bila u realitiju, bio joj je dobar, a onda kad je izašla, odjednom ne valja. Ukoliko sluša roditelje, onda će se voditi uvijek njihovim mišljenjem to je generacijski jaz. Nikako ne sme da se vodi tim mišljenjem. Anđela ga još uvijek voli, ali su joj roditelji isprali mozak. Ona je smrtno zaljubljena.